Bome, čim sunce zađe iza sinjala, hladnoća. Inače, dan je bio odličan, toplo je bilo. Bilo je čak u jednom momentu i 12 stupnjeva danas. Sad je trenutno 9, ali pada, pada temperatura, baš se to osjeti na licu. Eto, subota lagano odlazi, danas smo imali nešto posla, završili smo. Sad treba lijepo, kakav film pogledati. Sjećam se prije kad smo bili klinci, videoteke su bila in tamo početkom 90-ih, videorekorderi, znali smo gledati po 5-6 filmova svaku večer. U 3 ujutro smo išli u Donji grad, u pekaru, po topal kruh i tako svaku večer. To je bio jedan maraton filmova, videoteka bila u Donjem gradu, držala je gospođa Jurković. To su bila vremena filmova i toplo kruha iz pekare. I to je bilo top, ništa nam više nije trebalo. Prezadovoljni bili. Dobro, bili smo klinci. 17 godina. A sad 54. Joj, kako je to prošlo. Kako je taj život profućkao. A sve ono kao nije. A tome vrijeme leti. Još par dana i prvi mjesec. Kao da te nikada na svijetu bilo nije. Vedro je, bit će mraza. Već je 6 stupnjeva. Već za 3 stupnja temperatura pala. Sad kad se uhvatimo drugog mjeseca, onda će već tako biti malo bolje, dan će biti duži, i onda drugi kad prođe, onda smo pobjedili zimu. Ovo drugo, sve što bude, to će biti kratko i može naravno pasti snijeg i u 3. mjesecu i u 4., ali ništa od toga više. Moram naći negdje sjeme banane. Kažu da su sad banane in, pošto se ta klima promijenila. Sad ćemo banane. Prva ona radi, peru se motori, automobili, kamioni. I ova praona radi isto. Ima posla, ima. Ko hoće da radi, ko neće, ne treba. I lijepi pozdrav svima vama, koliko vas god imam. Ta-ra-ra-ra-ra.